Koje ekipi najviše kasni? Najviše kasni Šipić. Krznić. Tko zaboravlja opremu? Opremu Vekić. Tko ima najbolju frizuru? Ramić. Cindra. Tko pije najviše kave? Možda ja. Zlatko Horvat. Tko najviše tipka na mobitel? Vekić. Ja, Vekić. Vekić. Tko najviše gleda filmove? Kajba. Tko najviše igra igrice? Šipić. Tko provodi najviše vremena ispred ogledala? Nemam pojma. Karičić.